Iako sam se dotaknuo Shazam obitelji u prethodnom Shazam videu, bliže nam se film u kojem će se prema zadnjim informacijama pojaviti uz Billya i ostatak Shazam obitelji, pa evo kratkog pregleda članova. Nakon reboota DC svemira 2011. godine, Geoff Johns je u svemir uveo i novog Billy Batsona. Za razliku od nekad, novi Billy je posvojeni 15-godišnjak koji nije skroz čistog srca kao što je bio originalni lik. Stari čarobnjak Shazam, posljednji od sedmorice čarobnjaka na Kamenu vječnosti, nije bio oduševljen Billyjem kad ga je sreo, te ga je odabrao za nasljednika jer nije više imao vremena, a Billy mu je rekao da osoba potpuno čistog srca i onako ne postoji. Billy kao Shazam ima moći bogova, Solomonovu mudrost koju može koristiti po potrebi, Herkulovu snagu, Atlasovu izdržljivost, Zeusovu moć munje i čarolija, Ahilejevu hrabrost i volju te brzinu Merkura. Svoju moć je podijelio sa ostatkom svoje obitelji. U filmu Billy glumi Asher Angel, a odraslu verziju Shazama Zachary Levi. Ostatak Shazam obitelji su Billyjeva braća i sestre kod udomiteljske obitelji Vasquez. Obitelj Vasquez, Victor i Rosa su i sami bili posvojeni te su osjećaju sa djecom. U filmu će ih utjeloviti Cooper Andrews i Martha Milans. Mary Bromfield je kao mlada pobjegla od kuće zbog nasilja u obitelji te je sad udomljena. Najstarija je od sve djece, lik joj je sličan Mary prije reboota DC svemira. Kada izgovori Shazam, postaje odrasla verzija i ima sličan kostim i moći kao Billy. Grace Fulton je glumi u filmu. Freddie Freeman je invalid koji koristi štake za hodanje. Šaljivđija je čiji roditelji su u zatvoru te je zato smješten kod Vasquezovih. Make sure you make him feel at home. They seem nice, but don't buy it. It gets real Game of Thrones around here. Dude, just messing around. You look at me and you're like, why so dark? You're a disabled foster kid, you've got it all. Najbolji je Billy je prijatelj i kada izgovori Shazam, postaje odrasla verzija u plavom kostimu i sličnim očima kao i Billy i Mary. Za razliku od starog Freddy'a iz stripova prije reboota, ovaj Freddy ima plavu kosu. U filmu ga glumi Jack Dylan Grazer i uz Billy'a ima najveću ulogu. Eugene Choi je tinejdžer korejskog porijekla koji voli tehnologiju i video igre. Čarobnom riječi postaje odrasla verzija u srebrnom kostimu te dobiva moć tehnopatije, odnosno mislima može kontrolirati strojeve i drugu tehnologiju. U filmu će ga odglumiti Ian Chen. Pedro Peña je pretili sramežljivi tinejdžer meksičkog porijekla. Kada izgovori Shazam, postaje odrasla mišićava osoba u zelenom kostimu. Super moć mu je super snaga te je fizički jači od svih drugih članova Shazam obitelji. U filmu ga glumi Jovan Armand. Darla Dudley je posljednji član obitelji, crnoputa djevojčica koju su napustili roditelji. U početku, izgovorom riječi Shazam nije postajala odrasla verzija, no kasnije se to promijenilo. Njezin kostim je ljubičaste boje i dobiva moć brzine te je brža od drugih članova obitelji. U filmu je glumi Faith Herman. Dok nije službeno potvrđeno da će se odrasle verzije pojaviti u filmu, postoje vrlo utemeljene pretpostavke da hoće, a možda su poznati i glumci koji ih glume, jer su primjećeni na setovima. Obitelj će se u filmu sukobiti sa znanstvenikom Dr. Thaddeus Sivanom koji glumi Mark Strong i koji je kao dijete bio pozvan na Kamen vječnosti, ali ga je Shazam odbio. On se udružuje sa drevnim bićima, 7 smrtnih grijeha, koji su bili zatočeni na kamenu, ali su pobjegli. Hvala na gledanju i ako vam je video bio ok, kliknite slobodno na sviđa mi se. A ako želite biti u tijeku sa mojim videima, pretplatite se na kanal. Slobodno ostavite komentar, sugestiju i kritiku i do idućeg puta, pozdrav svima!